Ni hladnim vjetrom nošena susnježica nije spriječila više stotina Sinjana da se odazovu prosvjedu protiv izgradnje termoelektrane Peruća. Građanska inicijativa Ne daj se Cetino u subotu je na Sinjskoj pijaci poslala snažnu poruku posljedicama koje će prouzročiti ovakav model dobivanja električne energije. Termoelektrana Peruća bi uništila vodu u rijeci Cetini i u jezeru Perući i to nije šteta samo za Cetinsku krajinu. To je šteta za cijelu Hrvatsku i hrvatski narod, jer je to najveći nacionalni strateški resurs pitke vode. I upravo zato se mi ovoliko i borimo i upravo zato su jučer preko 60 eminentnih hrvatskih znanstvenika potpisali otvoreno pismo predsjednici i premijeru. U utorak se u Zagrebu donosi odluka o studiji utjecaja na okoliš, koja je zadnja prepreka za dobivanje građevinske i lokacijske dozvole za izgradnju termoelektrane u sklopu energetskog projekta Vis Viva. Izgradnja bi uvelike mogla promijeniti kvalitetu vode u rijeci Cetini. Termoelektrana bi se hladila vodom iz jezera Peruća i pritom grijala vodu koja bi kroz branu utjecala u rijeku Cetinu. Radi se o 280.000 litara otpadnih voda dnevno. U ljetnim danima temperatura rijeke bi porasla i do 35 celzijevih stupnjeva. Za prosvjednike je pitka voda najdragocjeniji hrvatski prirodni resurs. Vodu iz rijeke Cetine pije preko pola milijuna ljudi. Ja se bavim turizmom, moji gosti koji dođu sa mnom recimo na kanu safari na Cetinu, stranci, Nijemci, Austrijanci, nebitno, oni se dive koliko imamo čistu rijeku i kako mi pijemo iz čamaca, kako rukom pijemo tu vodu. Njima je to nepojmljivo. Vjerujem da će stručno savjetodavno povjerenstvo uvažiti sve naše kritike, primjedbe koje u javnosti iznosimo cijeli niz godina. Sad je izišlo i pismo potpisano od niza znanstvenika, tako da mislim da to što mi govorimo i pričamo godinu dana, da je znanstveno i utemeljeno. Inicijativa Ne daj se Cetino upozorava da gradnja termoelektrane nije samo ekološki štetna, nego je i ekonomski neisplativa. Zato što je cijena plina na tržištu prevelika u odnosu na prodajnu cijenu struje, jednostavno skoro duplo veća, i zato se ovakve elektrane u Europi samo zatvaraju. Otvaranjem 40 radnih mjesta u termoelektrani zatvorit će se deseci OPG-ova koji se bave ekološkim uzgojem hrane i od kojih živi 600 ljudi. Patile bi i obitelji koje se bave turizmom. Peticiju protiv izgradnje termoelektrane potpisalo je 25.000 ljudi, no prave reakcije iz državnog vrha još uvijek nema. Sinjani su to prepoznali i na ovom prosvjedu ne misle stati. Eklatantan primjer kriminala, sukoba interesa, jer ministrica Burić, njezin suprug je vlasnik ovoga projekta. I naravno, već godinu dana se borim zajedno sa ljudima i u parlamentu i nastavit se boriti protiv ovoga štetnog projekta za cijeli cetinski kraj i ne samo Zanj, nego cijelu Dalmaciju. Jučer je Splitsko-makarska nadbiskupija izrazila otvoren stav protiv. Dakle, narod, crkva i struka, apsolutno svi segmenti društvenog života su protiv. Ako se sve to ne čuje, ako vlada usprkos svemu donese i ovo povjerenstvo odluku da ovaj projekt prolazi, pod jedan, ovaj će narod braniti Peruću i jednostavno fizički neće dozvoliti da se izgradnja krene. Jednostavno neće dozvoliti, ako bude trebalo blokirati državnu cestu, mi ćemo prvi biti na njoj. Kao čovjek koji živi ovdje, zbog budućnosti svoje djece, naše djece, zbog ovoga štetnog projekta, spreman sam i primiti metak.